Svih šest sindikata željeznica Federacije 3. srpnja stupa u generalni štrajk. Tri posljednje plaće, kao i dva topla obroka, željezničari nisu primili. Nakon posljednjeg štrajka, Federacija je izgubila oko 1.760.000 maraka. I ovoga puta željeznički promet bit će znatno reduciran, a posljedice će snositi i građani i gospodarstvo. 3. jula u 7 sati željezničari Federacije Bosne i Hercegovine drugi put ove godine štrajkom će tražiti prava. Juče u popodnevnim satima je u ministarstvu došla zvanično podnesena ostavka na mjesto predsjednika uprave javnog preduzeća željeznice Federacije gospodina Nedžada Osmanagića, tako da sada mi u ministarstvu moramo da pripremamo određene korake, a to je da ćemo u skladu sa zakonom i u skladu sa statutom javnog preduzeća željeznice Federacije i znači novo rješenje za imenovanje novog nadzornog odbora i nove uprave. I od parlamentaraca se očekuje da pronađu rješenje za probleme željeznica. Revizori su utvrdili da je u periodu od 2004. do 2010. godine kapital željeznica umanjen za 501 milion maraka. Dok sve strane pokušavaju zadovoljiti lične interese, curi vrijeme za spas još jednog strateškog preduzeća u Federaciji.